Tragom korena sedam liberalnih nauka, preko ljudi crne glave, jabala, enoha i kajna, lako možemo da dođemo do praoca Adama. To bi onda značilo da je sam Adam bio skolastičar, što svakako ne bi bila slučajnost. Onda bi to također značilo da je postojalo izvornih, dakle autentičnih sedam svetih nauka koje je Adam koristio kako bi uz pomoć njih upravljao ne samo Edenom, već i čitavom zemljom. Sve to ima smisla, pogotovo što i ne znamo koliko dugo su Adam i Eva kao prvi carski par proveli u Edenu i u Božijoj, to jest Hristovoj prisutnosti. Često smetnemo sa uma i činjenicu da Eden nije bio tamo neki mali vrt, vrtić, već poprilično veliki region. Po opisu iz Svetog pisma, ukoliko pretpostavimo da su Edenske reke na istim lokacijama i udaljenostima, kako nekada, tako i sada, dolazimo do procene da je Eden regija od nekoliko miliona kilometara kvadratnih. Dakle, obuhvatao je istočnu Afriku, malu i srednju Aziju sa Arabijskim poluostrbom, Balkan i region Crnog mora. I recimo da je Adam proveo u Edenu sto godina svog života, onda postaje jasnije kakvim i kolikim regionom je trebalo mudro upravljati po načelima božanskih nauka. Trebalo je paziti na agronomiju koristeći astronomiju. Trebalo se kretiti prostorom koristeći orijentaciju i geometrijsku triangulaciju moguća geodetska premeravanja terena, izrada karata, mapa, godišnjih i sezonskih kalendara, a sve to je zahtevalo i korišenje određenog pisma, matematike i tako dalje. Svo to znanje Adam je prenosio sa kolena na koleno svojim potomcima. A onda? te onda nastaju brojni problemi. Prva uzurpacija i iskrivljavanje tih sedam svetih nauka počinje sa Kainom. Proteran u zemlju Not Kain, koji se nikada zapravo nije pokajao za ubijstvo brata Avelja, prvi zapravo on započinje uzurpaciju nauka, očigledno pod uticajem Lucifera, koji je gurao svoju drugu fazu plana osvete protiv Adama, koji mu je po njegovom svatanju uzurpirao titulu Rex Mundi i koji svakako nije htio da se pokori Adamovom carskom autoritetu, božanskom, već sada otkrivenoj namjeri da uspostavi hjerarhiju koja glasi Bog, čovek, anđeo. Stoga Kain odlazi u zemlju na istoku, zvanu Nod, gradi 60 gradova utvrđenja, ne samo kako bi ih podigao ime sebi na zemlji, već i sagradio infrastrukturu za buduću ratničku kastu nefilima. Sve ovo odiše utiskom da je Lucifer preko Kaina i Kainovog enoha već šest generacija pre pojava nefilima, za vreme patrijarha Jareda poput slagalice postavljao scenografiju. Da preko svoje nove rase, nefilima i serafima, arhonta, upravitelja i čuvara, koji će biti, rek Zdeus, uzurpira ne samo vlast na zemlji, već da se preko genetske konekcije sa Adamovim potomcima, makar to bili i kajnovci, da se uklini, ubaci u Božja obećanja i blagoslove i u korenu saseče proroštvo da će verni ljudi suditi palim anđelima i time kolektivno izbjegnu sud koji ih očekuje. Ali da se ne zaboravi i obećanje izrečeno Adamu, koje Lucifer naročito nije voleo, stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene i među tvog semena i njenog semena. Ono će ti glavu zdrobiti, a ti ćeš ga u petu ujedati. Lucifer se kao vrhovni arhitekta borio za prostor, to jest oblast iz koga je želeo da istisne Boga i da sam vlada. Prosto rečeno, da sve stvoreno prekroji, izvitoperi na svoju sliku i priliku i narav i time ostvari dominaciju nad univerzumom. Patriarci koji od Adama i Seta upravljaju zemljom kao carvi i sveštenici ljudi, Rex Mundi, smatraju se čuvarima i nasljednicima zanata sedam svetih nauka. Prema Josefu, Adam i Eva su imali 33 sina i 23 čerke. Prema masonima, slobodnim zidarima, Noje je bio posljednji veliki majstor od linije Adama, koga je Lameh postavio pred potop. I ne samo to, po njima, Adamov, odnosno Jared of Enoch primio je dodatna naučna otkrivenja od Boga i sve to zabeležio u 30 velikih volumena, to je zbirki knjiga, te ih čuvao u piramidama koje je sagradio pre potopa, jer je u njima idealna vlažnost, temperatura, te ih čini odličnim mestom prve pretpotopne matice, to je biblioteke. Enoch je bio ekspert takozvani veliki majstor astronomije, geometrije, građevine. Egipatski red ga kruniše najvećim izumom da je prvi izmislio pismo. Međutim, prema Enohovoj knjizi, koja ga pominje pod terminom pisar, mogu da kažem da je Enoh već koristio pismo koje je uveliko postojalo, a da ima svoje korene sve do Adama. Sada možemo da postavimo pitanje gdje je u svemu tome protovinčanica ili vinčanica kao naša, naša azbuka ili piktografsko, klinasto, hieroglifsko pismo? Do ovog odgovora možemo doći ako sagledamo veliku predpotopnu šizmu. O čemu se zapravo radi? Kain i njegov sin Enoh prave prvu šizmu. Od sedam svetskih nauka prave sedam okultnih nauka koje postaju osnove hermetizma. U osnovi samog pojma je ime Hermes, koje nam je poznato kao Hermes, Tris Magistros ili Tri Hermesa Magistra Nauka. Te reči obuhvataju tri istorijska čoveka u jednu celinu. Prvi Hermes je Enoch, u kome su mistična društva spojila u jednu ličnost Adamovog Enoha i Kainovog Enoha. Drugi je Vavilonski, a treći je Egipatski Hermes. Enoh ili Hermes smatran je svecem zaštitničkom alhemičar. Mnogi smatraju da je Egipatski tot, otac mudrosti, čovek, koji je postao mudroću, mudrošću božanstvo, zapravo također Hermes. Ovih sedam nauka, ubrzo pod vojstvom Kajnovog Enoha, postaju sedam sakrivenih ili tajnih nauka koje su bile stvorene da bi bile predate samo eliti, dakle sveštenstvu, carskim porodicama, vojno obaveštajnoj kasti. S tim u vezi, pominju se i sedam svetih mistika ili sedam serafinskih anđela koji su širili tajne nauke. Pominju se i kao šeptiju ili pratioci originalnih faraona. Pominju se i kao šebeti ili sedam svetih mistika drevnog Vavilona koji imaju nadljudsko znanje s neba kojim su naučavali ljude. Kaže se da šeptiju čine sedam palih anđela serafima i kema sata zmioliki kreator zemlje ili satan također se smatra da su u pretpotopnom egiptu osnovali kult slebenika horusa i da zapravo predstavljaju obožavanje sedam palih anđela šeptija šebetija sedam mistika koji se pamte kao mitološka bića i donosioci znanja. A oni su osnovali kastu astrologa, sveštenika, koji su bili čuvari znanja, religije i tehnologije, Atlantisa i originalni osnivači kulta zmije. Zmijskog brastva koje postoji do dan danas kao zmijsko sveštenstvo, polubožanstva reda Enoha, to jest oni koji su vodili Anunakije, sa planine Hermon. Sedam mistika, serafima, šeptiju, pamti ih kao pospostopne Egipćane, da su došli sa Atlantisa, da imaju svetlucavo belu kožu i karakterističnu izduženu zmijoliku lobanju i lice. Poznati su i kao Uršu ili u prevodu sa drevnog egipatskog kao čuvari, Dakle, preko tajnih, sedam tajnih nauka, dolazimo do pojmova inicijacije u tajna znanja preko nivoa šegrta, učenika i majstora, a gdje se do najvećeg nivoa, to jest velikog majstora, ne može doći bez pedigrea začinjenog izgenom. Iz Pošto je ovo znanje postalo tajno, Kainov enoh je izmislio sistem pisanja koji je poznat kao enohijanski, Zasnovan je na piktografskom ili klinastom pismu i posebnom jeziku, kakav je recimo bio sumerski, koji se smatra reliktom predpotobnog vremena i darom palih anđela. Dakle, ovo znanje, namenjeno elitama Enoh je dodatno začinio okultom, magijom, misterijama, simbolima, alegorijama i svim znanjima koje je dobio od palih serafima, da je sve to bilo potrebno sakriti od patrijarha kao što je bio Adam, Set ili Jaredov Enoh. Koji je najpogodniji način za to, ako li ne, novi sistemi pisanja i komunikacije? I tako nastaje enohomisticizam, gdje se enoh smatra superiornim bićem, ova velika prepotopna šizma podelila je sedam nauka na bogocentrične nauke od Adama do Noja, kasnije Jafeta, Sima i Hama i okultnih sedam hermetičnih auka koje u ovom paritetu stoje do dan danas kao rivali. Zato recimo sve to pismo kao predstavnik bogocentričnih nauka nema način razmišljanja i zaključivanja i prezentacija teksta kao hermetičke nauke, gdje spada i filozofija, a koje se baziraju na sledstvenom i logičkom zaključivanju. Prve imaju i priznaju upliv božanskih čudesa, epifanija gospoda Hrista, zatim pojam duše, božja otkrivenja kroz svetog duha, pa razmatranje i rasuđivanje duhov sveti, spasenja, kreacionizma, prosto Boga stvaravca. Druge sve to negiraju kao nenaučno, ali koje se zasnivaju na enohijanskom misticizmu koji je našao svoj alternativni upliv preko hinduizma i daleko istočnjačkog panteizma. Otud, recimo, u Cernu, Kip šive, uništitelja, koji je zapravo Avadon, Apolion, Azazel. To je suda, dakle dva koncepta koji potiču od Adama i njegovih patrijarha, koji recimo kao sveštenstvo prinose, žrtvo prinose na način koji je Bog odredio i Kaina koji sam odlučuje sam propisuje kakav žrtvoprinos i kakvo uređenje monoteizma bi trebalo da bude. A takav se monoteizam uvek surva u politeizam sa svim pratećim kultovima. Šta je prateći kontekst u kome funkcionišu nauke takozvanog enohijanskog misticizma? Navešću vam nekoliko činjenica koje sam već obrađivao kako biste mogli da celovitije sagledate kontekst predpotopnih događaja. Dakle, pad serafimskih čuvara koji sa Adamitima stvaraju nefilime. Zatim pojava imena kao što su Azazel, Satir, Lilit, Liliumi, što je jako zanimljivo, da ime Lilith opstaje nepromenjeno od vremena pre potopa, preko Sumera, do dan danas. Podela sveta na deset carstava, regija, kojim vlada carska loza, Rexdeus, preko Grka, poznata kao Atlantis, sa jednorogom kao simbolom, a koji je zapravo bio borbena zver, genetski modifikovana životinja koji su jahali nefilimi i onda pojava naroda crne glave preko Jovela ili Jabala Tubalkaina i tako dalje Sada možemo da finalizujemo pitanje o postojanju dva pisma i gde je u svemu tome protovinčanica i vinčanica kao naša azbuka i piktografsko klinasto i hieroglifsko pismo. Primetimo nešto. Ukoliko je najstarije potopno fonetsko pismo Vinčanica, koja datira na više 5000 godina pre Hrista, pa kada tome dodamo srpski kalendar ili kalendar koji datira, da je danas 7530 godina nakon stvaranja. Iako uzmemo u obzir da je predpotopni period trajao oko 2000 do 2500 godina, onda je logično zaključiti da je Noje pisao Vinčanicom, Kirilicom ili Ćirilicom, zar ne? Mislim, to je najsavršenije pismo na svetu i nema savršenijeg od njega, te i samo upućuje na tvorca. Iz Vinčanice je također izvedeno i abecedno pismo. Mnogi ne znaju da je prvi original Svetog pisma Mojsije pisao vjenčanicom, a da tek kasnije sa odlaskom u vavilonskom ropstvo levitsko sveštenstvo menja u kubasto pismo kada dolazi do konkretnijeg dodira levita sa enohijanskim misticizmom te pojavom dve kabale, jedna je magijska kabala, a druga je teološko-teozofska kabala. Sa druge strane, klinasto, Fiktografsko pismo zasniva se na enohijanskom šifrovanom pismu namenjenom višim kastama. Dakle, ova dva pisma su uporedo postojala i pre potopa. Najsavršenije je fonetsko pismo koje je do dan-dana sačuvano u srpsko-slavenskom pismu i kodifikovano šifrovano pismo. Kako se sedam nauka enohijanskog misticizma kako je preživjelo potop. Kajno Enoch se smatra za prvom, prvim velikim majstor. S tim u vezi, slobodni zdari smatraju da je sagradio prvi predpotopni zigurat, to jest stepeničastu piramidu u prepotopnom sumeru, ali i prvu piramidu u Egiptu. Samo da napomenem, mada i sami znate da su prve egipatske piramide bile zapravo stepeničasti zigurati i da je obe izgradio kao podzemnu riznicu da će biti sačuvano svo tajno znanje. Knjiga Divova i Enohova knjiga navode da su nefili, a time i Enoh i njegovi naslednici misticizma znali da će doći potop, te da su i potomci Kajnovog Lameha napravili dva stuba u koja su pohranili spise i koordinate ovih riznica. Jedan je bio sačinjen od lateritske gline i njene miksture koja je otporna na visoke temperature ili se radilo o laterasu, nekoj vrsti čelike. A koga je drugi Hermes nakon potopa pronašao u Vavilonu. Drugi stup je od mazebah mermera, otpornog na vodu, koga je nakon potopa pronašao treći Hermes u Helipolisu, te je oko njega zgradio grad i smatran je za osnivačem Heliopolisa. Ali pronaći ta dva stuba je poput pa traženja igle u plastu sena, pa se pitam da nije i tu došlo do pomoći i voćstva od strane palih Stoga u civilizacijama Ugarita, Akada, Sumera i Vavilona imate klinasto pismo, a u Egiptu pretežno hieroglifsko pismo. Iako je isprava Egipat koristio protovinčanicu, ona se kasnije zadržala među carskom i svešteničkom kastom iz koje je usvajanjem potekao i Mojsije ili Moše, to je onaj koji je spasen iz vode Prema slobodnim zidarima Solomon je našao devet kovčega enohijanskog teksta kada je vršio pripreme za izgradnju prvog hrama, te da je stoga napravio dva stuba, Joakim i Boaz, kao simbol ili posjećanje na ova dva predpotopna stuba koja su preživela potop. Dalje postoji spomen u knjizi Careva, da je to poglavlje, da je Solomon koristio Rafainski rod za izgradnju hrama. Evo kako glase te reči. Sve koji su ostali od Amoreja, Heteja, Ferezeja, Jeveja, Jevuseja, njihove sinove koji su ostali nakon njih u zemlji, njih je Solomon prisilio na robski rad, kaže nam ova starozavetna knjiga. Međutim, car Solomon preko Hiram Abifa ubrzo nakon izgradnje hrama strmoglavce klizi pod uticajem enohijanskog misticizma u okult, a u starosti i u krvavi politeizam. Postaje sveštenik rafajnskih kultova, sveštenik Moloha, jer čitamo u carovima 11 ovako. Car Solomon je osim faraonove kćeri voleo mnoge žene tuđinke, Moavke, Amonke, Edomke, Sidonke, Hetejke, koji su bile iz naroda za koje gospod rekao Izraelcima ne idite k njima, oni neka ne dolaze k vama, oni će sigurno navesti vaše srce da se okrene njihovim bogovima. Njima se Solomon priklonio i voleo ih je, Imao je sedamsto žena, kneginja, 300 inoča, tako da su njegove žene na kraju zavele njegovo srce. Kada je Solomon ostario, njegove žene navele su njegovo srce da se okrene drugim bogovima i više nije bio celim srcem odan gospodu, svome bogu, kao što je bio njegov otac David. Solomon je pošao za Astarotom, boginjom Sidonaca i za Melhomom, gadnim bogom Amonaca. Solomon je počeo da čini ono što je zlo u gospodnjim očima i nije u svemu slušao gospoda kao njegov otac David. Tako je na gori, koja je nasuprot Jerusalimu sagradio obrednu uzvišicu, Hemosu, gadnom bogu Moavaca i Molohu, gadnom bogu Amonovi sinova, Učinio je tako za sve svoje žene tuđinke koje su prinosile kad i žrtve svojim bogovima. Gospod se razgnevio na Solomona, jer se njegovo srce odvratilo od gospoda Izraelovog boga koji mu se javio dva puta. On mu je zapovedio da ne ide za drugim bogovama, ali Solomon nije slušao ono što mu je gospod zapovedio. Tada je gospod rekao Solomonu, zato što si to učinio, i nisi se držao mog saveza ni mojih odredaba koje sam ti dao. Ja ću otrgnuti carstvo od tebe i daću ga tvom sluzi. Ali to neću učiniti za tvoga života zbog tvog oca Davida, nego ću ga otrgnuti iz ruke tvoga sina, kaže nam sveti tekst. Kaže se da je Hermes, tris magistrusk, sakupio 365 kovčega sa ukupno 36.525 knjiga enohijanskog misticizma. Ovaj broj odgovara solarnom kultu i kalendaru i ovdje se vidi stapanje Adamovog Enoha koji je živao 365 godina sa Kajnovim Enohom u jednu ličnost. Što svakako nije samo puki slučaj jer se zna da je u solarnim kultovima vrhovno sunce sam Lucifer. Evo kako kaže knjiga postanja, peto poglavlje. Nakon što se rodio Matusal, enog je hodao sa Bogom još 300 godina. Za to vreme rodilo mu se još sinova i čeri. Tako je enog živeo ukupno 365 godina. Enoch je sve vreme hodao sa Bogom, zatim je nestao jer ga je Bog uzeo. Na posledku da navedem i enohovo proroštvo koje je zapisao apostol Juda, a koji sažeto opisuje sve o čemu sam vam govorio u serijalima o Nefilima i Rafaimima u koji spada i ova emisija. Te zato mislim da će vam ove reči biti još razumljivije na koga se zapravo odnose piše Juda, teško njima, jer su pošli kajnovim putem i radi nagrade srljali u greh kao valam, pa su izginuli zbog buntovnih reči, kao korej. Oni su podvodne stene i goste se sa vama na vašim bratskim gozbama. Oni su pastiri koji bez straha sami sebe pasu, bezvodni oblaci koje vetrovi raznose, drveće koje ni u kasnu jesen ploda nema i koje potpuno uvenulo, iščupano, iz korena. Oni su divlji morski talasi koji kao penu izbacuju ono čega bi trebalo da se stide. Oni su zvezde bez utvrđene putanje za koje je zauvek sačuvana crna tama. O njima je također prorokovao Enoh, sedmi od Adama, kada je rekao, gle, gospod je došao sa desetinama hiljada svojih svetih anđela da sudi svima i da osudi sve bezbožnike za sva njihova bezbožna dela koja su bezbožno počinili i za sve strašne stvari koje su bezbožni grešnici protiv njega izgovorili